Nanjing, glavni grad pokrajine Guangxi, sličan je mnogim brzo rastućim gradovima u Kini. Na periferiji stambeni projekti su raštrkani krajolikom. Osim što je malo znakova da se radovi uopće odvijaju na većini mjesta. Jedan građevinar s kojim smo razgovarali nije znao reći zašto. Ne znam gdje su radnici otišli, ovdje sam samo dva dana. Ovaj projekat sjeverno od Naninga započet je 2019. Trebao je biti završen ove godine. Vidjeli smo znak na prednjoj strani gradilišta koji kaže da je investitoru nestalo sredstava i da nema novca da plati materijale i radnike, pa su radovi obustavljeni. Na dan posjete susreli smo se sa vlasnikom jednog stana, Ahlamom. Ne želi pokazati svoje lice. Plaši se da bi ga vlasti mogle kazniti. On drži ulični štand. Podigao je kredit i platio više od 1 000 000 jena ili 150.000 dolara za dom. Posuđivali smo mnogo kako bismo kupili dom i školovali djecu, a sada se ovo događa. Ne znam šta bih rekao. Ahlam, otac dvoje djece, je opterećen hipotekom. Razmišlja da se useli u nezavršen stan. Ako nemamo pristup vodi i struju, oslonit ćemo se na sebe. Koristit ćemo kante. Zar vas nije strah? Nemamo izbora, čak i ako bude opasno. Zaustavljeni projekti u više od 90 gradova u Kini su pokrenuli štrajkove. Stotine hiljada ljudi odbijaju nastaviti s isplatom rata. Time je pojačan pritisak na bankarski sistem. Bilo je i mnogo slika očajnih kupaca bez igdje ičega u praznim stanovima. Do sada vlada nije uspjela riješiti taj problem. Ako se ne bude dobro upravljalo, to će dovesti do velike nestabilnosti. Imajući u vidu nadolazeći kongres nacionalne stranke koji bi trebalo da potvrdi treći mandat za predsjednika Xi Jinpinga, očito predsjednik ne želi da ova saga pokvari zabavu. Oni poput Ahlama se nadaju da će se nastaviti s radovima kako bi na kraju imali završen dom za svoju porodicu.